Što se tiče, znači prvi smo na tabeli, znači to smo i pokazali na terenu. Što se tiče ove utakmice dolazi nam Slavija, znači i oni su isto korektna ekipa, ono, imaju dobrog trenera, znači vjerovatno dobro rade, ali ja sam uvijek govorio, znači za svaku ekipu, znači kad dođe ovdje na Tušan, znači da znaju gdje su došli, znači. Tako ćemo, znači, i sad isto pokazati i Slavi, znači. Prvi smo na tabeli, znači, i želimo i da ostanemo, znači, prvi na tabeli. Bilo je bitnijih golova, znači, ali uvijek želim da što više igram, znači, uvijek se dokazujem na treningu, znači, dao mi je šef, znači, to povjerenje, znači, te 2-3 utakmice što sam bio riješio, znači, bio sam jako sretan što sam zabio te golove. Pa nije utjecao zato što svaki igrač bio koncentriran, znači, za tu utakmicu, znači, u Prijedoru, znači, zato što smo znali šta nam ta utakmica znači, ta 3 boda, jako teško gostovanje, znači, i hvala Bogu pa smo uzeli ta 3 boda. Ja sam uvijek bio uz njih, znači, najbolja podrška je, znači, da dođu i podrže nas ovu zadnju utakmicu i da slavimo svi zajedno.